ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Mario, kraljice mira. Draga braćo, jutro smo predivno započeli dan, bili smo na Podbrdu, izmolili krunicu, rekao bih terenska nastava, zajedno sa majkom Marijom. Danas na Podbrdu, a sutra ćemo, ako Bog da, na brdo Križevac. Mi nastavljamo naša razmišljanja o opasnostima koje vrebaju na svećenike i na sve vjernike i razmišljamo o lijekovima koje nam nudi ovdje Marija da bismo te napasti prevladali. Matej 27. poglavlje, 18. redak. Znao je doista da ga predadoše iz zavisti. Draga braćo svećenici, svi mi znamo da Isus izgubio glavu zbog zavisti. Oni koji su bili u njegovo vrijeme najpozvaniji da služe Bogu, da osluškuju Božji glas, milosno vrijeme, oni su se najviše bili urotili protiv Isusa. Evanđelja o tome jasno govore. Židovski poglavari, pismoznanci, onodobni svećenici su jednostavno bili zavidni zato što je Isus povukao narod za sobom. I oni ga iz zavisti optužuju kod Rimljana, jer Rimljani su imali vlast da čovjeka sude i da ga osude na smrt. I oni nisu odustali dok nisu Isusa vidjeli mrtvoga. Zato bih htio s vama u nekoliko koraka razmišljati malo o zavisti. Negdje sam pročitao, sada se ne sjećam koji je to svetac rekao, vjerojatno više njih, da postoje najgora tri oblika zavisti u jednoj profesiji, zanimanju. To je među liječnicima, nastavnicima i među klericima. To na invidia clericalis. I kaže ovaj svetac da je ova klerička zavist najgora. Zato želimo o tome malo razmišljati. Što je zavist? Evo ja ću samo se poslužiti. Mnogi su autori pisali u povijesti o zavisti. Ja ću samo uzeti od najvećeg među autoritetima, to je sveti Toma Akvinski, koji u svojoj sumi na jednostavan način govori o tri stupnja zavisti. On kaže prvi, i mogli bismo reći najbezazleniji oblik zavisti, jest kad se ne možemo od srca radovati uspjehu drugoga čovjeka. Kada se ne možemo radovati uspjehu subrata svećenika koji radi isti posao kao i ja. Kaže Rimljanima 12. poglavlje 15. redak: radujte se s radosnima, plačite sa zaplakanima. Mi svećenici, kada vidimo da jedan svećenik radi Božji posao, da je uspješan, pa treba nam srce kliktati,
jer radi isti posao koji i mi radimo. Kada vidimo da mu je teško, da je u opasnosti možda da napusti svoje svećeničko zvanje, mi trebamo biti žalosni jer znamo kada netko ode, napusti svećenički stalež, kao da se nama dio srca odlomio. Radovati se s radosnima, plakati sa ožalošćenima. Drugi stupanj zavisti koji je puno podmukliji i opasniji jest kada smo nesretni zbog uspjeha druge osobe. Jednostavno osjetimo nešto u srcu, ma neugodna nam je, poželimo da smo i mi ta osoba, da i mi imamo tako uspjeha i ne možemo se radovati i krivo nam je što drugi uspijeva. Pa tu zavis smo osjetili još od najranijih dana kad smo bili djeca, kada neko dobije peticu, Bog mu je dao više darova nego meni, ja jedva dobijem neku dvojku, provučem se, javlja se zavist. Onda počnem tu osobu gledati onako poprijeko. Kod djece to možemo i razumjeti, svi smo bili djeca. Međutim, veoma je opasno kada imamo tu zavis kod nas, svećenika. Kaže knjiga Mudrih izreka, 17. poglavlje, 5. redak, tko se ruga siromahu, podruguje se stvoritelju njegovu, i tko se veseli nesreći, ne ostaje bez kazne. Kada čitamo poslanice apostola Pavla, vidimo da je već u ranim kršćanskim zajednicama da je došlo do velikih sukoba i zavisti. Pa znate ono, kad jedni kažu mi smo Apolonovi, drugi kažu mi smo Pavlovi, treći ovoga, onoga, i sveti Pavao govori, pa zar nismo svi Kristovi? Zar svi ne radimo Kristu na slavu? Zar nismo svi njegovi? Radovati se uspjehu druge osobe. Kako je to važno? Kada se možeš radovati, pa tebi kao da je neki teret pao, nemaš nikakvih velikih očekivanja u svome životu. Što god uradiš, Bogu hvala. Koliko mi je Bog dao darova, toliko ću i uraditi. I sada treći stupanj zavisti, on je najopasniji, on je poput noža u srcu. Zbog te zavisti je stradao Isus. To je zavist kada ne samo da zavidimo drugoj osobi, nego mi doprinesemo zlu ili nesreći drugog čovjeka, najsretniji bi bili da taj čovjek uopće ne postoji. Kaže knjiga Sirahova, 27. poglavlje, 30. redak, mržnja i srdžba su jednako gnusne i grešan ih čovjek obje u sebi nosi. Mi kad razmišljamo o zavisti, mi se vraćamo na početak svega, početak Biblije, i znamo da je Kain ubio svoga brata iz zavisti. A tako to jednostavno krene. Mi danas kada gledamo crkvu, što se događa, vidimo da postoje različiti pokreti, različiti svećenici koji okupljaju narod oko sebe, svjedoče evanđelje. Međutim, žalosno je promatrati kada negdje uđemo malo u dubinu, kada se upoznamo s tim osobama, pa vidimo kako svako nekako pokušava biti prvi. Nemoj da ja budem dole, daj da ja budem prvi. I kada govoriš u prisustvu takve osobe dobro o nekom drugom svećeniku, osjetiš muk, tišinu, kao da je neka nelagoda. Što pričaš o njemu kad imam ja sam tu? Ja radim Bogu na slavu. Ja se žrtvujem, ja propovijedam. Sve je ja. A
A znamo da treba umrijeti ja, prekrižiti ja, da bi se Bog u mome životu proslavio. Kada razmišljamo, braćo svećenici, o zavisti, znamo da je zavist u suprotnosti s prirodnim zakonom. Kaže sveti Ambrozije ovako, kada citira i komentira Lukino evanđelje, on kaže, ništa nije tako u skladu s našom naravi kao ljubav prema drugome čovjeku. Stoga ništa nije tako u suprotnosti s našom naravi kao mržnja prema drugome čovjeku. I onda se sjetim ono što nam Isus govori, u čemu je sažet sav zakon, svi proroci. Kaže Isus u jednoj jedinoj rečenici, ljubav je jednostavna. Sve što želite da ljudi vama čine, činite i vi njima. To je Isusovo pozitivno razmišljanje. Ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, kaže Matej 22. poglavlje 40. redak. Mudre izreke, 2. poglavlje 24. redak, đavlovom je zavišću došla smrt u svijet i nju će iskusiti oni koji njemu pripadaju. Negdje to je jednostavno, jasno. Kada smo otvoreni za ljubav, kada se veselimo uspjehu drugoga čovjeka, subrata svećenika, svakoga čovjeka, mi postajemo slični Bogu, postajemo sveti. Kada se ne možemo radovati, kada se rađa mržnja, kada se rađa zavist, netrpeljivost, pa mi postajemo slični čovjeko ubojici, postajemo sličnu đavlu. Zato je važno uvijek u svome srcu pretresati ono što sam vam rekao prvi dan, sjetite se onoga carinika koji je mene ispremetao kada sam ulazio u Švicarsku, pa da vidim ima li trunke zavisti u mome srcu. Je li to biljka koja je onako skromna, mala, ili ja puštam da ona buja u mome srcu, da raste. Gospa to ovdje rješava na jednostavan način, samo treba to prepoznati. Jedan svetac je rekao, kada gledamo svoje srce, svoje slabosti, da je najvažnije prepoznati dominantnu sklonost koju ima svako od nas. To može biti i zavist. I on kaže, kada riješiš tu glavnu, dominantnu manu u svome životu, ti si pobjedio glavnog neprijatelja i oni mali neprijatelji se rješavaju bez ikakvih problema. To je što se tiče zavisti. Ne bih previše. Zato što bi danas htio govoriti o još jednoj, koja je tako duboko povezana sa zavišću. Kao dvije sestre iste majke. To je zavist i to je ambicioznost. Želja za napredovanjem. Kada se zaredim za svećenika, kad samo vidim neko mjesto u crkvi, neki položaj da ja mogu napredovati. Niko od nas toga nije pošteđen. Pa sjetite se Isusovih apostola. Ona dvojica, zapravo majka njihova dolazi u njihovo ime, ali nisu se oni puno bunili. Da jesu, rekli bi, majko, skloni se u stranu, pusti nas na miru. Daj da jedan sjede lijeva, jedan sjedan s desna tebi kada zasjedneš na svome prijestolju. I onda dolazi svađa među njih. Ako možeš ti, što ne bi i ja. Pa vidimo koliko danas je zla u crkvi zbog te ambicioznosti. Ma dosta šala,
da vam ih sad ne pričam, znate kako se kaže za pojedine kad postanu biskupi. Napišu govore već godinama prije, jer cijeli život žudi za to, ako mu se posreći, ako mu se posreći, onda izvuče govor, pa kaže, započinje, ni usnu se ja nisam nadao da će me zapasti ova odgovorna dužnost. A sav se pretvorio u tu želju da to bude. Malo karikiram, ali svi mi to znamo. Kako je to žalosno. Juče sam vam spomenuo onog svećenika koji je sam izabrao. Kolega provincijal, biraj što hoćeš. Kad je krenulo naopako, Isuse, u šta se uvalih? Kaže, Isus, sam si izabrao, eto ti. Meni je jedan jako drag svetac, španjolsko govorno područje, sigurno ga znaju, čitao sam o njemu i pisao, sveti Antun Marija Claret, bio je nadbiskup Kube, nevjerojatan svetac. Masonerija ga je nekoliko puta pokušala ubiti. Jednom su poslali sanduk, on mislio da je knjige, kada je otvorio unutra, leži zaboden nož u srce i poruka, ako ne prestaneš govoriti, ista sudbina te čeka. Međutim, nije se bojao. Govorio je nekoliko pokušaja ubojstva na njega, ali taj čovjek nije zanijemio. Ničega se nije bojao. Znate što je on rekao? Kada je postao nadbiskup, i znate kako to dođe, biskupu dođe na stol, svi prijedlozi, ovaj bi mogao biti kancelar, ovaj pomoćni biskup, ovaj, ono. On je dobro ispitao stanje na terenu i sve one za koje je znao da to žele biti, odmah ih je prikrižio. On je rekao, tko želi biti uzvišen u službu, to je prvi znak da nije prikladan. I dalje nastavlja, kaže, prikladan je onaj koji se otima, koji neće, koji bježi, koji sebe smatra nedostojnim. Sjetite se svetog Martina Turskog, pobjegao tamo u guske, nije to nikakva legenda. Čovjek se sakrio, nemojte mene, za Boga miloga. I Bog se proslavi u njegovom životu. Uzmite svetog Franju Asiškog, pa primjer jednostavnosti, poniznosti, njega službe nikakve ne zanimaju. Pa njemu je čak i svećeništvo nešto bilo uzvišeno, čega se on smatrao nedostojim, on to ne želi, on zna da Bogu može služiti kao najobičniji prosjak. Kaže sveti Toma od Villanove, također jedan zanimljiv svetac, ako se netko ne otima da bude, on je prikladan. Isto ono ko što je govorio i sveti Antun Marija Claret. Kada razmišljamo, braćo svećenici, o ambicioznosti, možemo vidjeti da ona uništava ljudsku dušu i sprečava ljubav koju smo dužni dati Bogu. Jer Bog se ne proslavlja u našem životu po službi za koju mi čeznemo, jer mi ne znamo, kaže Isus, rđavo ištete, ne primate jer ne znate tražiti prave stvari. Kada hlepim za nekom službom, to nije ono možda što Bog od mene želi. Ja mogu cijeli život provesti na krivome mjestu. Jutro smo lijepo razmišljali, moleći onu krunicu, pa cijelo vrijeme nam je negdje Marija bila u pameti, što je primjer poniznosti, što je suprotnost od ljudske ambicioznosti. Zato Marija kuje ovdje svećenike, odgaja da budu lišeni svake ljudske časti, ambicioznosti, da budu poput nje, da kažu Bogu, crkvi, svome poglavaru, evo me
šalji me gdje god hoćeš. Gdje god dođem, Bog će se proslaviti ako je to njegova volja. Kaže sveti Ivan Zlatousti, kad su ga izabrali za biskupa, znamo da je bio čuveni propovjednik, zlatna usta imao. I kada su ga izabrali za biskupa, on sam svjedoči o tom izboru ovako. Osjećao sam se kao da mi se duša dijeli od tijela. Imao sam veliku sumnju o spasenju kao pastir duše. Kako sveci razmišljaju. Velika služba, velika odgovornost, to nije čast. Mnogi je danas doživljavaju kao čast. Pa ja sam evo već 6 godina tajnik provincije, bit ću još 3. Nije mi drago zbog toga, ali Bogu hvala. Ja znam u srce kako funkcionira moja provincija, znam u dušu što to znači biti provincijal. Ja ni jednom svome subratu to ne bi poželio. Ja se čudim kad neko to želi postati. Pa ne znaju ljudi kakav je to teret. Ma samo da imaš jednog, dvojicu, trojicu, a mi smo velika provincija, koji će ti stalno stvarati probleme, ti ne možeš spavati, čovječe, a ima ih i više od trojice. Ljudi misle samo je to čast, to je velika odgovornost, zadaća. Ljudi obole ako sam hlepi i zatim to i kada vidi u šta je došao, to je jako teško. Kaže sveti Toma Akvinski, mjesto prahu i prašini nije na visokom mjestu jer će biti raspršeni vjetrom. Kada je govorio o velikim službama u crkvi i želio je reći kako smo mi zaista samo prah i prašina, sve ono što radimo, svaku našu službu, najgore kad čovjek pomisli mene ne može niko zamijeniti, niko nikada to tako nije dobro obavljao kao ja. Ma tko si čovječe? Kaže sveto pismo, ne pamti ga više ni mjesto njegovo, ni tebe, ni službu koju si obavljao. Postaje jedino ono što si za Boga uradio, što je zapisano u knjigu života. Da ne bi previše o manama, zavist, ambicioznost, što nam Gospa ovdje nudi. Evo ovo se čudesno danas, ja nisam ni gledao ovaj raspored, baš je ovo predavanje došlo nakon krunice koju smo izmolili na Podbrdu. Krunica je čudo. To mi svi osjećamo i nikada nećemo shvatiti dovoljno dubinu svete krunice, a tako je jednostavna molitva. Pa samo ću vam ispričati, evo, 2 događaja u povijesti katoličke crkve, gdje je Marija, gdje je krunica, gdje se čudo događa. Uzmite pobjedu kršćanske vojske kod Beča 1683. godine. Uzmite onog jednostavnog malog fratra Marko Aviano, koji je stajao na čelu kršćanske vojske držeći samo križ i krunicu. Briga njega bilo što pucaju topovi, što može glavu izgubiti. Koga briga? Velika pobjeda. I nakon te bitke papa Inocent XI proglašava jedan blagdan koji mi danas slavimo, ime Marino, i dodaje u one litanije koje molimo lauretanske pomoćnice kršćana. Marija izvojevala pobjedu. Uzmite 2. 1571. bitka kod Lepanta. Imao sam milost da sam bio nedavno dole na tome mjestu. Ima dosta ploča stavljeno na obali Lepanskog zaljeva. Sve države, mornarice i svih zemalja koje su sudjelova imaju spomen ploče. Velika bitka.
kršćanska vojska izvojevala pobjedu i nakon toga papa proglašava blagdan Marijine pobjede, što prerasta kasnije u blagdan Svete Krunice. Gospa Gvadalupska je bila na glavnom brodu kršćanske mornarice. Danas kad pišu povjesničari, znate kako oni, samo skloni čudo, demitologiziraj. Kažu, bio je povoljan vjetar. Ma, sveži mačku o rep. Teško je to prevesti prevoditeljima. Da. Bio je, kaže, povoljan vjetar. Pa Gospa izvojevala pobjedu. Stavili su svoje pouzdanje u Mariju, pomoćnica kršćana. Da vam dalje ne nabrajam što se ovdje u Međugorju događa. Pa Marija odgaja ovdje vojsku, jednostavnu vojsku koja je neznatna u očima svijeta. Ma neznatna u očima crkvenih velikodostojnika koji se uzdaju samo, a ne znam, možda ću upotrijebiti krive riječi, koji se uzdaju u visoku pamet, u tomove ispisanih knjiga, ne znam, ljudsku mudrost, pa ništa to ne pomaže, koliko pomaže jednostavna molitva Svete Krunice. Pa ljudi koji dolaze ovdje u Međugorje svjedoče u svome životu što se događa, čudesa se događaju neizmjerna kada uzmeš krunicu onako kako to Gospa u Međugorju traži, kada je uzmeš kao oružje. To Gospa ovdje i govori, pa što će David kada izlazi na Golijata? Što je današnji svijet, današnja crkva, kada vidimo da se cijeli svijet udružio da katoličku crkvu uništi? Mi smo mali David. Međutim, Bog uvijek hoće izvojevati svoje pobjede sa malim brojem ljudi, sa neznatnim sredstvima. A što ima jednostavnije od Svete Krunice? Vi ste, vjerojatno svi imate, svi ste marijanski svećenici, nema ljepše knjige i jednostavnije i bolje da nam približi važnost Marije i Svete Krunice od predivne knjige od Svetog Ljudevita Grignona Montforskog, Prava pobožnost prema blaženoj djevici Mariji. Nema dalje. Ja ću vam samo navesti, evo, da zajednički razmišljamo nekoliko stvari iz te knjige. Tu se govori o Marijinom prvom dolasku, kada je Marija rodila Isusa Krista i Marija je trebala po Božijem planu ostati posve u drugom planu. Zašto? Pa ne, da ne bi ona negdje došla u prvi plan. Marija se povlači u tišinu. Kaže sveti jedan spis Dionizije Areopagite, on kaže ovako za sebe. Da sam sreo blaženu djevicu Mariju, koja je bila tako prelijepa, koja je bila čudesno stvorenje, ja bi vjerojatno mislio da je ona neko božanstvo, da bi je štovao. Zato se Marija povlači u ono vrijeme kada je bujao taj kult, sjetimo se samo Artemide Efeške. Marija se povlači u stranu da ne bi nju štovali kao božanstvo. Ona želi samo da se proslavi njezin sin. I onda sveti Ljudevit predivno tumači: Bog se želi po Marijinoj poniznosti proslaviti i želi đavla poraziti upravo po tom jednostavnom, divnom stvorenju koje je Marija. Pa Bog bi mogao to riješiti, kako kaže tam, jednim dahom iz svojih usta on može pobijediti neprijatelja đavla, slomiti njegovu moć, ali Bog je izabrao najljepši način da to učini preko blažene djevice Marije. Zašto to Bog čini? Evo samo nekoliko razloga.
Zato što je Marija jako ponizna. Đavo je najoholiji, Marija je najponiznija. I ništa đavla više ne boli kada ga jednostavno, ponizno stvorenje poražava, kada mu glavu gazi. Sjetimo se protuevanđelja, one bitke zametnute. To nije bitka samo između Marije, između đavla. To je bitka između onih koji svoj život predaju Mariji, da ona bude, da budu sredstvo u Marijinim rukama da porazi neprijatelje. Evo, to smo i mi svećenici, ako svim srcem na to pristanemo. Druga stvar, mi znamo da je Marija najjednostavniji, najlakši, najbolji, najsigurniji, najpouzdaniji put da dođemo do Isusa Krista. Kako to protestanti onako tumače? Pa nemojmo govoriti previše o Mariju da ne bi ona bacila sjenu na Isusa Krista. Da ne bi pogled na Mariju zamaglio naše oči, pa da ne gledamo Isusa Krista u predivnom svjetlu. Pa to je đavolska varka. Pa ima lišta pod nebom stvoreno da je tako povezano, da je dvoje, a da je jedno, kao što je Marija i njezin prečisti sin. Tu nema rivalstva. Marija sve čini da se proslavi njezin sin, a njezin sin sve čini da svi ljudi zavole njegovu majku. To je nešto čudesno. To je takvo tajstvo ljubavi da ga mi nikada ne možemo razumjeti. Kaže sveti Ljudevit, meni je bilo zanimljivo čitati, rekao sam vam da postoji odlična knjiga, ne znam, vjerojatno je prevedena i na ostale jezike, na hrvatskom glasi Stari i novi neprijatelji katoličke crkve. Mislim da je na engleskom original se zove Survivals and New Arrivals, što je napisao Hilaire Belloc. I on u toj knjizi, opisujući sve hereze kroz povijest kršćanstva, tumači i islam. To je meni jako zanimljivo, jer ja živim s muslimanima, mi stoljećima živimo s njima. I on tumači kroz cijelu povijest katoličke crkve, makoliko neki sveci se trudili, propovijedali, radili muslimana, je jako teško obratiti na katoličku vjeru. To su rijetki izuzeci. On se pita zašto i pokušava dati odgovor, ali ni njemu nije posve jasno zašto se to ne događa. A sveti Ljudevit to lijepo tumači. Ono što sam ja jučer spomenuo u propovijedi, što nisu mogli moja subraća Franjevci, Dominikanci, učiniti u Meksiku, današnjem području Južne Amerike, to je učinila majka. Tako brzo. I on kaže ovako, po njoj, po Mariji, u krilo katoličke crkve trebaju doći neprijatelji crkve, idolopoklonici, raskolnici, muhamedanci, židovi i okorjeli bezbožci. Neće ta vlast pripasti ni jednom svećeniku, makoliko bio svet, nego ta će čas pripasti blaženoj djevici Mariji i preko onih koji svoj život posve predaju njoj. Jer Bog se po njoj želi proslaviti, po Mariji. Mi ne možemo razumjeti kada molimo, kažemo da je Marija kraljica neba i zemlje. Ako malo dublje razmišljamo, što to znači? Nije to samo pusta praza, Marija je kraljica neba i zemlje. Ako je kraljica neba i zemlje, pa ona ima neograničene ovlasti koje joj Bog daje da se proslavi na ovoj zemlji. I sve ono što nas zbunjuje, zašto je danas katolička crkva u takvom stanju kakvom jest, zašto imamo osjećaj da tone lađa koja nikada neće potonuti, ali je dobro narušena, nagela se kao Titanik na moru.
da će Bog izvojevati pobjedu i da će mnoga srca se obratiti upravo po majčinu zagovoru. Smijemo naglas razmišljati, mnogi to kažu, po svim znakovima koje vidimo danas, premda bilo je razdoblja u ljudskoj povijesti kad su ljudi mislili ovo su stvarno ona zadnja vremena. I mnogi su se prevarili u tome, jer tamo lijepo sveti Pavao govori o poslanici Solunjanima. Ma kako je negdje opasno čitajući znakove vremena pa misliti evo tu je to. To ostaje jedino Bogu poznato. Ali promatrajući znakove današnjega vremena mi smo zaista u teškoj situaciji. I vidimo da je crkva u jako teškoj situaciji. I negdje kao da ne vidimo izlaz iz ove situacije. Što nas može spasti? Nekako se osjećamo nemoćni. Ja ću vam samo u nekoliko rečenica kroz Marijine riječi. Spomenuo sam vam već predivnu knjigu, volio bi da je svi imate, vjerojatno imate, Svećenicima Marijinim predragim sinovima. Pročitat ću jedan tekst gdje Marija govori o tri zamke, odnosno osobite strategije koje je đavao danas koristi da zbuni cijelu crkvu i cijeli svijet. To je iz teksta 336 koji nosi naslov Krunica nas vodi do mira. I Gospa kaže: prva zamka đavolska jest kako on širi uvjerenje kako je već uspio osvojiti cijeli svijet. Kako je u njemu učvrstio svoje kraljevstvo i u njemu potpuno vrši svoju vlast. Jedno veoma opasno sredstvo koje Sotona koristi ovih dana je stvaranje dojma da se više ništa ne može promijeniti i da je uzaludan svaki napor da se čovječanstvo izvede na put povratka Bogu i na put dobra. Zato vas vaša nebeska majska uvjerava da je Bog, pogotovo danas, jedini pobjednik i ljubi čitavo jadno i oboljelo čovječanstvo koje mu je bilo istrgnuto, te priprema trenutak u kojem će ga najvećim čudom svoje milosrdne ljubavi dovesti na put povratka sebi. Ne treba ništa posebno tumačiti. Kaže Gospa, druga zamka je ta da je uspio dovesti crkvu u stanje velikih teškoća, potresajući je iz temelja vjetrom osporavanja, diobe, nevjere i apostazije. Mnogi su obeshrabreni, vidjevši kako se brojni pastiri daju prevariti njegovim podmuklim i opasnim djelovanjem. Sredstvo koje morate koristiti kako biste izbjegli ovu zamku jest vaše posvećenje mome bezgrešnom srcu. Jer Isus je crkvu, iako danas izgleda zamračena i poražena, ostavio nježnoj brizi vaše nebeske majke. I treća zasjeda sastoji se u tome što je uspio posvuda raširiti pomoću svih sredstava društvenog priopćavanja svoja zlokobna djela uništenja i smrti. Tako se podjele umnožavaju, veliča se nečistoća, izopačenost se širi, nasilje uzima sve više maha, mržnja preplavljuje
i sve je više ratova koji prijete. Da bi se suprotstavili i pobijedili sve ovo zlo, koje žele potopiti cijelo čovječanstvo, morate se utjecati moćnom oružju molitve. Molite iznad svega krunicu. Neka krunica bude svima moćno oružje u ovim vremenima, krunica vas vodi k miru. Malo duži tekst posve se podudara s onim što ovdje Gospa govori neprestano. Toliko je poruka ovdje u Međugorju koje govore o krunici. U jednom ukazanju 85. godine vidjelici Mariji, kada je Marija upitala Gospu što želiš poručiti svećenicima, Marija je rekla jednostavno ovo. Pozivam vas da pozovete sve na molitvu krunice. Krunicom ćete pobijediti sve nedaće koje Sotona sada želi nanijeti crkvi katoličkoj. Molite krunicu svi svećenici, posvetite vrijeme krunici. Kako moliti krunicu? Ma nešto zanimljivo kada pričate sa ljudima koji su misle da su pokupili svu pamet ovoga svijeta, neki se kite i sa više doktorata, i kada mu pričaš o krunici, oni samo sliježu u ramenima. Ovako, meni jedan ovako odmahnuo rukom, kao da je htio reći, pa zar ti još u to vjeruješ? A nije svjestan da ga je molitva krunice koju je molila njegova baka ili njegova mama, da je on postao možda svećenik. I on je zaboravio to. Kako se ljudi brzo uzdignu. Navešću vam jedan primjer. Dvojica svećenika koje poznajem. Oba dobar svećenici. Jedan kaže, molim svaki dan cijelo tajstvo krunice, sve četiri krunice. A znate što mi kaže drugi? Kaže, ja sam tu molitvu nadišao. Nadišao. Znači, on je otkrio uzvišenije oblike molitve. Ma nekako bilo čudno, znam, dobar, pobožan svećenik. Ma kako si to? Zar se to može uopće nadići? Zar ima nešto veće i jače od toga? Ja mislim da nema. Ali vidite kako se đavo služi različitim sredstvima na fin onako način, suptilan. Suptilan. Da ti skloni ono što je spasonosno u tvome životu. Meni je najljepše što sam pročitao kako treba biti odnos svakoga svećenika prema Mariji, jer govoriti o krunici zapravo govorimo kako treba biti dijete u Marijinim rukama. Ne znam iz koje je to knjige, negdje sam našao, evo, trostruko objašnjenje. Kaže ovaj autor, nama je Marija majka. Ako zamišljamo Mariju kao majku, ali mi kao djeca odrastemo i kada postanemo veliki, ostavimo svoju majku, krenemo putem, i nije to najbolji način da objasnimo da ona nama treba biti majka. Jer kad čovjek odraste, majka umre, majka više kao da ti ne treba, nema je, otišla. I onda kaže drugi pokušaj objašnjenja da smo mi kao dijete u rukama svoje majke Marije. On kaže, nije ni ta usporedba dobra. Jer malo dijete može izgubiti majku u ranom djetinjstvu i on odrasta kao siroče. Nema majke, ali odgaja ga neko drugi. Pati što nema majke, ali odrasta u čovjeka, živi život bez majke. I onda kaže najprikladnije objašnjenje da bismo pojasnili kako treba vjernik biti povezan s Marijom jest
utroba. Kada je dijete u utrobi majke, tu si. To je totalna povezanost. Ti ne možeš primati ni hranu, ni život, sve ide preko one pupčane vrce, sve dijete prima preko majke. I on kaže, to je najbolja usporedba kako pojasniti kakav naš odnos treba biti prema blaženoj djevici Mariji. I ovdje to učimo. Zato mi je tako drago da smo jutros otišli na Podbrdo. Išli smo zajedno, nekada je lijepo, čak i ljepše kada čovjek ode sam, sam si ti, majka, ti šutiš, ona govori, puštaš da te odgaja, da ti govori, ti samo slušaš i što više majku slušaš, osjećaš se kako si malen, bezvrijedan, sve ono što znaš, da zapravo ništa ne znaš, da sve što imamo, sve što posjedimo i sve što mislimo da znamo da nije ništa. Ako nemamo poniznosti, ako nemamo jednostavnosti koju je imala Marija. Evo, dragi svećenici, malo duže sam i govorio, oprostite mi, krunica je temelj. Temelj. Kako je lijepo gledati ovih dana od Sidneja, pa ne znam, Irske, gore Poljske, gdje se organiziraju muškarci, vojska, krupni ljudi, jaki muškarci, kleče na koljenima, drže krunicu i mole. Bog čini čudo, makar nam izgleda danas sve izgubljeno, ali Bog podiže po svojoj majci, podiže diljem svijeta vojsku, koja jest malobrojna u očima svijeta. Ali Bog želi pobijediti zlo po malom broju izabranih. Kako bi se Bog proslavio kada bi Golijat, kada bi David pobijedio Golijata bez njegove pomoći? Zato uzmimo krunicu u ruke, odgajajmo svoje vjernike. Nije to nekakva stara, tradicionalna pobožnost koju treba staviti u ropotarnicu povijesti. To je znak ovoga vremena, najmoćnije oružje koje nam Gospod daje. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kraljice mira.